Furuće, ima dva mjeseca da smo završili ovaj put, ako Bog da, evo danas ga i otvorište. Kako je to sve skupa izgledalo iz vašeg ugla, evo kao jednog od najstarijih ovdje mještana? Pa, upravo što ja sam jedan od najstarijih mještana ovdje u Glinici, mjesnoj zajednici. Dobro je izgledalo, dobro smo to napravili. Donijeli smo odluku da jedno mlado, fino dijete, a i njegov je otac najveći donator, otvori ovaj put. Mi smo selo prilike socijalno, ali smo imali jedno desetak ljudi koji su malo više dali. Vi hoćete reći da na mladima svijet ostaje? Upravo tako, na mladima svijet ostaje. Najmlađi član je otvorio put, dijete koje ima 7 godina. Donijeli smo to jednoglasnu odluku i mislim da je ispravno. Neka vam je sa srećom. Hvala dugo, dugo hodilo ovim putem. Hvala i vama i da ste živi i zdravi.